održana je 26. sjednica Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije. Na dnevnom redu našlo se 6 točaka. Na zahtjev vlade Hercegovačko-neretvanske županije u dnevni red uvršten je i zakon o zaštiti obitelji s djecom. Ono što je najvažnije, tu su uvedena 4 prava predviđena, znači, tim zakonom. Prije svega, znači, dječji doplatak, zatim pomoć porodiljama koje nisu u radnom odnosu, isplata naknada porodiljama koje su u radnom odnosu za vrijeme trudničkog bolovanja i jednokratna novčana pomoć za opremanje novorođenčeta. Radi se o vrlo zahtjevnom zakonu koji unutar sebe definiše značajna prava koja faktički moramo provjeriti u praksi u narednih par mjeseci implementacije. S obzirom da zakon stupa na snagu od 1.10., ja se nadam da će do budžeta resorno ministarstvo imati određenu analizu primjene ovog zakona i da će na bazi 2018. godine donijeti odgovarajuća procjena u smislu financijskih sredstava koje treba planirati da ovaj zakon zaživi u punom kapacitetu. Na dnevnom redu našla se i rasprava o informaciji o stanju sigurnosti na području Hercegovačko-neretvanske županije za 2016. godinu. Ja mogu reći, znači, da je to stanje sigurnosti po svim onim segmentima koji se mjere bitno bolje nego 2015. godine, sem u stanju sigurnosti prometa na cestama, gdje imamo nešto veći broj prometnih nezgoda nego 2015. godine. Ohrabrujuće je što je broj prometnih nezgoda sa poginulim osobama, odnosno broj poginulih osoba manji nego 2015. godine. Ministar Bevanda istaknuo je i problem s kojim se Hercegovačko-neretvanska županija bori već dugi niz godina – prosjačenje. Kazao je kako se nada da će i taj problem u što skorije vrijeme biti riješen.